U najnovijem filmu Nade Prkačin autorica se ponovno bavi po njezinom mišljenju nedovoljno istraženim dijelovima hrvatske povijesti. Film Nikad se nisu vratili bavi se događajima od 27. srpnja 1941. godine. Desetljećima taj se dan slavi kao nekakav dan antifašističke borbe, međutim nije to bio nikakav početak ustanka, nego je to bio početak progona Hrvata. Iza svega, iza tog antifašizma tadašnjeg, se zapravo skrivala velikosrpska i četnička ideologija. U filmu ima puno živih svjedoka, odnosno ljudi koji su proživjeli to kao djeca. Većina svjedoka potječe iz Boričevca, sela koje je u roku od sat vremena izgorjelo i bilo sravnjeno sa zemljom te više ne postoji. Iako je od tada prošlo 73 godine, od svih tih ljudi koji su tamo bili, nikad se nitko nije vratio, zbog čega stvarno ne znam. Autorica Nada Prkačin je na svojoj koži 1991. godine vidjela što znači ostati bez doma, te je to bio i povod za snimanje ovog dokumentarca. Ja sam 1.8.1991. godine bila na šlepu koji je išao iz Aljmaša dalje Erduta i vidjela sam što znači ostati bez doma. A upravo to što se dogodilo točno 50 godina prije toga, dakle događaj u Boričevcu, neodoljivo podsjećaju upravo na 1991. godinu. Snimanje filma započelo je još 2008. godine. Snimali su ga članovi zavičajne udruge Boričevac. Neki od sugovornika su u međuvremenu i preminuli, ali na sreću ostali su zapisi. Neki od potomaka iz Boričevca nazočili su i ovoj slavonsko-brodskoj premijeri filma. Međutim, njihovi roditelji nisu im previše svjedočili o ovom tragičnom događaju. Pa ja koliko znam, ja sam najmlađi u obitelji, nije se, pogotovo ne u početku, o tome puno pričalo. Možda više sad za ove države počelo se slobodnije o tome govoriti, počelo se i odlaziti organizirano tamo prigodom proslave Male Gospe. I onda smo skupa išli tamo vidjeti gdje je obitelj nekad živjela i tako. Petar i Ivan Kovačević su braća. Njihovi su roditelji izbjegli iz Boričevca tih nesretnih godina. U Boričevcu nisu nikada živjeli, ali ih unatoč tome za taj kraj vežu snažne uspomene. To su strašno velike uspomene, da tako kažem, i na roditelje, na obitelj, na onu prirodu tamo i na jednu tragediju koja se dogodila u to vrijeme, kad sam prvi puta bio u Boričevcu sa pokojnim ocem, kad mi se sestra udavala, onda smo išli po krsni list. I onda smo od Kule Vakufa do Boričevca, ima jedno 8 ili 12 km, ne znam na pamet, ja sam bio 12 godina i mene se to strašno dojmilo, emotivno, toliko na mene utjecalo da sam poslije stalo govorio da sam ja Ličan i da sam ja doma i rođen, iako sam rođen ovdje u Bebrinju. Obzirom na godine koje su prošle, već su izgubili nadu za povrat vlastite imovine. Sada im samo ostaju uspomene.